Dobar vam dan. Na početku BTV Dnevnika iz emisije Izdvajamo. U Varaždinu obilježeni Dan Evrope i Europski tjedan. Potpisan ugovor za izvođenje druge faze obnove odjela pedijatrije u Čakovcu. Sve je spremno za 19. izložbu Zlatna kapljica Beretinec 2024. Varaždinska županija u suradnji sa Županijskim savjetom za obrazovanje, gospodarstvo i međuregionalnu suradnju, Županijskom koordinacijom za ljudska prava, prvom i drugom gimnazijom Varaždin, nizom događanja obilježava Europski tjedan kako bi građani bili informirani i uključeni u europske procese. Na Dan Europe druženje s građanima održano je i na Varaždinskom Franjevačkom trgu. U okviru Europskog tjedna održane su razne aktivnosti, Eurokviz za učenike osnovnih škola, panel vještine i budućnost na tržištu rada, a završeno je događanje održano na Varaždinskom Franjevačkom trgu druženjem s građanima, kojima su podijeljeni promotivni i informativni materijali o Europskoj uniji i izborima za parlament. Pa smo upriličili, odnosno organizirali ovdje iza mene štandove, jer želimo jednu aktivnu komunikaciju sa našim građanima, želimo otvoreni dijalog, želimo im dati informacije vezane uz Europsku uniju, ali ono što je puno bitnije, želimo također od njih dobiti povratne informacije, čuti njihovo mišljenje. Znači, želimo uvesti praksu otvorenog i argumentiranog dijaloga. Varaždinska županija uspješna je u povlačenju europskih sredstava, što dokazuju brojne kapitalne investicije. Prošle godine je otvoren Nacionalni centar za rehabilitaciju kralježične moždine u specijalnoj bolnici Varaždinske Toplice. Također smo otvorili regionalni centar inovativnih zdravstvenih tehnologija pri medicinskoj školi i objedinjeni hitni bolnički prijem, dnevnu bolnicu i jednodnevnu kirurgiju. Osigurani su pomoćnici u nastavi, besplatna prehrana za učenike slabijeg imovinskog stanja i dalje nastavljamo intenzivno sa programom Geronto domaćica. U tom smjeru, kao što smo bili uspješni i do sada u proteklom programskom periodu, odnosno najuspješniji, nastavljamo i dalje, pa tako trenutno smo izrealizirali u provedbi je ili u pripremi 65 projekata u iznosu 355 milijuna eura. Od toga bih istaknula izgradnju centralnog operacijskog bloka. Osigurali smo bespovratna sredstva za dogradnju osnovne škole Ivanec kao i dvije područne škole te unutarnje uređenje Minerve. Europski je tjedan završen predstavljanjem programa za srednje škole Škola ambasador Europskog parlamenta u suorganizaciji prve i druge gimnazije Varaždin. U program je trenutno uključeno oko 50 srednjih škola iz cijele Hrvatske. I mi ga provodimo u Varaždinskoj županiji. Konkretnije dvije škole su trenutno uključene u taj program. To su prva i druga Varaždinska gimnazija koje eto, su ambasadorice, reći ćemo tako, Europske unije i Europskog parlamenta. To je program koji ima za cilj učenike više motivirati na aktivniju političku participaciju, na razumijevanje demokratskih procesa, prije svega usmjeren na razumijevanje Europske unije kao takve, razumijevanje vrijednosti Europske unije i evo danas smo se ovdje našli kako bismo posebno i naglasili vrijednost i važnost u stvari izlaska na europske izbore. Profesorica Žnidarić-Kajić istaknula kako je izuzetno važno da se mladi uključe u ovaj program. U ovom trenutku kada gledamo i neka istraživanja na razini Republike Hrvatske, razina političke pismenosti je dosta niska. Na tome trebamo svi zajedno raditi. Mi jesmo jedna mlada demokracija i imamo još puno posla oko toga. Naši učenici, naši mladi moraju biti svjesni kako političke odluke koje netko donosi za njih utječe na njihove živote i kako ne samo da je bitno izaći na izbore, nego kako i oni sami bi trebali biti aktivniji, biti ti koji će se možda i uključiti u politiku ili u neki oblik civilnog društva i doprinijeti zajednici u kojoj žive. Učenici prve gimnazije Varaždin svojim su vršnjacima predstavili program Euroskola u okviru kojeg su posjetili Europski parlament u Strasburu. Euroskola svake godine nagrađuje nekoliko škola i vodi ih u Europski parlament. Mi smo bili u Strasburu, morali smo napraviti jedan video za natječaj kojim smo obilježili nekakav trenutak povijesni. Mi smo odabrali Baltički put koji je
zapravo je registrirana UNESCO-ov zapis pamćenja svijeta i predstavili smo ga u jednom kratkom TikTok videu u roku minute i bili smo među 5 najboljih škola u Hrvatskoj i išli smo u Strasbourg. Drugi dan smo predstavljali školu u Europskom parlamentu. Dobili smo priliku biti u ulozi zastupnika europarlamentaraca. Glasali smo vezano za amandmane, za zakone. U principu jedan radni dan europarlamentarca. Važno je to iskustvo za mlade koji su na taj način imali priliku pobliže saznati kako se u Europskom parlamentu donose odluke. Važno je u principu zbog samih informacija koje stječemo, da ih možemo primijeniti u svakodnevnom životu, da malo bolje razumijemo koncept samog Europskog parlamenta i da smo onda politički angažirani kad napunimo 18 godina. Dio programa Škola ambasador Europskog parlamenta EPAS je i kampanja za izbore za Europski parlament za učenike srednjih škola Iskoristi svoj glas. Cilj je znači promovirati mlade da izađu na izbore, podučiti malo mlade o samom funkcioniranju Europske unije i parlamenta, te zapravo postići krajnji cilj, dobiti neku veliku izlaznost na izbore. Kako motivirati mlade da izađu na izbore? Predstaviti Europsku uniju da je zapravo ona jako bitna za njihove živote, da samo ako će oni to htjeti da će zapravo moći mijenjati nešto, te sve bitne odluke proizlaze iz samog Europskog parlamenta. Jesu li motivirani ili ne, mladi će moći pokazati 9. lipnja kada će se u Hrvatskoj održati izbori za članove u Europski parlament. U županijskoj bolnici Čakovec potpisan je ugovor za izvođenje druge faze obnove odjela pedijatrije. Radi se o projektu vrijednom više od 800.000 eura. U najvećoj zdravstvenoj ustanovi u Međimurju, županijskoj bolnici Čakovec, nastavlja se realizacija plana obnove te uskoro započinju radovi na nastavku rekonstrukcije odjela pedijatrije, što je potvrđeno potpisivanjem ugovora za izvođenje druge faze. Odjel pedijatrije je veliki odjel, specifičan, ima dva dijela. 2022. godine prva faza rekonstrukcije je napravljena i odjel koji zbrinjava djecu do 18 mjeseci je potpuno obnovljen. Dobili smo potpuno novu hitnu pedijatrijsku ambulantu, dvije nove dnevne bolnice, prekrasnu čekaonicu i naši djelatnici i pacijenti, ovi najmanji, a i njihovi roditelji su zaista zadovoljni i vrlo zahvalni. Župan Matija Posavec naglasio je kako misija i vizija politike Međimurske županije uključuje snažan razvoj zdravstvenih ustanova i zdravstvene skrbi u Međimurju. Djelatnost pedijatrije je jedna od važnijih odjela županijske bolnice Čakovec. Riječ je o jednoj odgovornosti nas, a i boljim uvjetima za gotovo 1300 pacijenata koji su tijekom godine zbrinuti na odjelu. Riječ je o gotovo 4000 pacijenata koji prođu kroz odjel uz nenužni sami smještaj i riječ je oko 800 pratnje te djece, jer županijska bolnica u Čakovcu je jedna od rijetkih zdravstvenih ustanova u Hrvatskoj gdje roditelj ili neko ko doprati dijete u bolnicu, a mora ostati na odjelu, može potpuno besplatno biti uz to dijete. Ulaganje u razvoj zdravstva u Međimurju neće stati na ovom projektu. Evo, ja vam ekskluzivno moram reći da sam baš danas i potpisao početak postupka nabave za još dva sanitetska vozila i za još jedno vozilo za Zavod za hitnu medicinu, kako bi taj sanitet koji godišnje prelazi preko 1 000 000 km i vozi naše pacijente da li u Zagreb ili u druge zdravstvene ustanove ili kući, i naravno jedno vozilo Zavoda za hitnu medicinu koje je potrebno zbog brzine same reakcije kad se nekome nešto dogodi. Sveukupno bili ste svjedoci i aktivnosti investicija u Zavodu za javno zdravstvo i u našem domu zdravlja kroz obnove ambulante i nećemo na tome stati. Potpisivanje ugovora o izvođenju druge faze radova s radošću je pozdravio i voditelj odjela pedijatrije Dejan Balažin. Dižemo standard smještaja, odnosno kvalitetu na najviše moguće razine. To ne vrijedi samo za djecu i roditelje, nego i podižemo uvjete rada za naše zaposlenike, odnosno za sve nas. Mislim da smo to svi zaslužili. Naši zaposlenici, odnosno naše sestre, liječnici, pa i spremačice i svi drugi rade vrlo savjesno i odgovorno svoj posao. Mislim da su to zavrijedili.
Sve građevinske, strojarske i elektroinstalaterske radove izvešće tvrtka Đurkin. Predstavnica tvrtke Maja Đurkin ističe kako će radovi biti izvedeni odgovorno i kvalitetno unutar ugovorenog roka od 100 dana. Radi se o radovima na rekonstrukciji odjela 4. kata Županijske bolnice Čakovec. Radovi na rekonstrukciji predviđaju zamjenu dotrajalih i neadekvatnih instalacija, konkretno hidroinstalacija i elektroinstalacija, prilagodba, izvedba dodatnih, prilagodba postojećih prostorija koje će zadovoljavati funkcionalnost i potrebu svih zaposlenika koji rade ovdje, a ponajviše pacijenata koji ovdje borave. Okupljenima se obratila i izaslanica Ministarstva zdravstva Anita Milas-Anzić te naglasila da je ministarstvo uočilo optimalno korištenje resursa u Županijskoj bolnici Čakovec. A kako se suvremeni trendovi okreću prema zbrinjavanju djece preko dnevne bolnice? Na odjelu za pedijatriju, kao što ste i čuli, povećali smo broj kreveta za zbrinjavanje, odnosno broj stolaca kreveta u sklopu dnevne bolnice, da bi maksimalno smanjili stres u djece i u njihovih roditelja tijekom liječenja, a nismo smanjivali broj kreveta za hospitaliziranu djecu. Time će se sigurno povećati iskoristivost vaših resursa, utjecat će na daljnje smanjenje listi čekanja, što je važno naglasiti, i na racionalizaciju troškova poslovanja. O pacijentima odjela pedijatrije skrbi 5 pedijatara i 30 medicinskih sestara, uz podršku 5 vanjskih liječnika koji pomažu u pokrivanju dežurstava te rade u ambulantama kroz koje godišnje prođe i po 4000 najmlađih pacijenata. Ljubitelji vina i vinske kapljice ovog će se vikenda okupiti u Beretincu, čija udruga vinogradara i vinara Viv Ber domaćin ovogodišnje izložbe Zlatna kapljica. Zlatna kapljica Beretinec 2024. ove se godine održava pod pokroviteljstvom Varaždinske županije, te po prvi put kao županijska izložba Varaždinskog vinogorja. I ovog se puta organizaciju izložbe, koja se odvija 19. put, uključilo 7 udruga južnog dijela županije. Uz udrugu vinogradara i vinara Viber Beretinec kao ovogodišnji domaćin, tu su i Alžabet iz istoimene općine, Varaždinbreg, Gornji Kneginec, Mejaši Ljubešćica, Grozdek Sveti Ilija, Sveti Martin Varaždinske Toplice i Pinta Novi Marov. Varaždinska županija je prepoznatljiva po svojoj povijesti, kulturi i običajima, ali naravno i gastronomiji, pa tako imamo i svoje autohtone proizvode, ali sigurno da smo daleko najdalje u kvaliteti otišli u proizvodnji vina, tako da volimo reći da u zadnjih par desetaka godina u poljoprivrednoj proizvodnji se najdalje definitivno otišlo u proizvodnji vina, ali ja bih rekao još više u podrumarstvu. Tradicija vinogradarstva u Varaždinskoj županiji datira još iz 1209. godine, dakle jako dugi niz godina. Iako nemamo velikih posjeda u Varaždinskoj županiji, ne možemo se mjeriti sa kutjevačkim vinogradima ili iločkim ili ne znam zaleđa Zadra, gdje su i drugačiji način obrade, ali se zato trudimo i želimo biti špica špice, odnosno najbolji od najboljih, i to upravo ovakve izložbe našim vinogradarima daju određene kritike, pozitivne, bilo pozitivne, bilo manje pozitivne, koje onda naši vinogradari koriste u budućim godinama da bi bili još bolji i još bolji. U prilog tome govori i podatak da je u zadnje 4 godine 129 medalja s najprestižnijih izložbi vina, među kojima i dekanter u Londonu, stiglo upravo u Varaždinsku županiju, što je smještava na drugo mjesto u Hrvatskoj po osvojenim nagradama, odmah iza Istarske županije. Izložba u organizaciji 7 udruga obuhvatila je prostor i 700-tinjak manjih proizvođača vina, koji uglavnom proizvode vino za svoje potrebe. Kad se gleda, tu je negdje uključeno oko 700-tinjak manjih proizvođača vina, vinogradara, koji većinom proizvode vino za svoje potrebe, ali nekakav višak se i prodaje. Na ovu izložbu je pristiglo, znači, 357 uzoraka vina, 5 uzoraka rakija i jedno voćno vino. Znači sve zajedno 362. To je jedna lijepa brojka i jako smo ponosni na to.
Nakon ocjenjivanja vina koje je provelo stručno prosudbeno povjerenstvo, 102 vina ocijenjena su zlatnom medaljom, 179 srebrnom, 55 uzoraka je dobilo brončanu medalju, a 11 uzoraka priznanja. S obzirom na to kakva je bila godina, vidi se da su vinogradari u svojim podrumima dali maksimum, dodao je Juri Šak. Za najbolje ocijenjeno vino na izložbi proglašeno je vino Senka Boščaka iz Češnjava, Sauvignon, Berba 2003. godine, suho vino sa 89 bodova. A također u dogovoru ove godine sa županijom odabrano je i županijsko vino, to jest županovo vino, koje je prema određenim kriterijima, a ti kriteriji su bili, znači da je vino proizvođača iz Varaždinske županije, da zadovoljava sve uvjete za stavljanje vina u promet i da ima pripadajuću etiketu. To vino je vino također Sauvignon, suho berba 2003. godine, vinar je Kopjar iz Novog Marofa. Otvorenje izložbe najavljeno je za sutra u 17 sati u šatoru na prostoru igrališta u Beretincu, a bogat raznovrsni program potrajaće dva dana u sajam domaćih OPG-ova i udruga koji će predstaviti svoje proizvode, bogatu gastronomsku ponudu i dobru glazbu. Općini Vidovec odobrena su dodatna sredstva za rekonstrukciju parka. Objavljen je javni poziv za predlaganje kandidata za dodjelu javnih priznanja općine Mala Subotica. Vrijeme je za blok kratkih vijesti. Općini Vidovec dodijeljena su dodatna bespovratna sredstva u iznosu nešto većem od 41 tisuća eura za provedbu EU projekta rekonstrukcija parka u Vidovcu. Sredstva su dodijeljena na temelju uspješne prijave na prošlogodišnji javni poziv Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije za sufinanciranje provedbe EU projekata na regionalnoj i lokalnoj razini. Ugovor o sufinanciranju potpisao je općinski načelnik Bruno Hranić. Ukupna vrijednost ugovorenih radova za projekt rekonstrukcija parka iznosi 121 tisuću eura. Na temelju EU natječaja za provedbu podmjere 7.4 ulaganja u pokretanje, poboljšanje ili proširenje lokalnih temeljnih usluga za ruralno stanovništvo, uključujući slobodno vrijeme i kulturne aktivnosti te povezanu infrastrukturu kojeg je raspisao LAK Sjeverozapad, općina Vidovec ostvarila je intenzitet potpore u visini od gotovo 39 tisuća eura. Dodatnim sredstvima Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije navedeni će projekt biti većinski sufinanciran bespovratnim europskim i nacionalnim sredstvima od gotovo 80 tisuća eura, dok će se ostatak potrebnih sredstava izdvojiti iz općinskog proračuna. Povjerenstvo za javna priznanja općine Mala Subotica objavilo javni poziv za predlaganje kandidata za dodjelu javnih priznanja za 2024. godinu. Javna priznanja koja se mogu predlagati temeljem ovoga poziva su počasni građanin, plaketa, grb općine Mala Subotica, pečat i zahvalnica. Prijedlog kandidata mogu dostaviti sve fizičke i pravne osobe te upravna tijela općine Mala Subotica. Javni natječaj je objavljen na internetskoj stranici općine Mala Subota. Obrazloženi prijedlozi za dodjelu javnih priznanja dostavljaju se do 17. svibnja pisanim putem na adresu Povjerenstvo za dodjelu javnih priznanja općine Mala Subotica, glavna 29A, 40321, Mala Subotica. U Koprivničkoj gradskoj vijećnici održana je četvrta sjednica Dječjeg gradskog vijeća grada Koprivnice. Na sjednici su dječji vijećnici prvi put samostalno odabrali dobitnika nagrade za najdječje djelo pod nazivom Veliko srce koprivničkog djeteta, projekt nastao u suradnji Dječjeg gradskog vijeća grada Koprivnice i društva Naša djeca Koprivnica. Pobjednik je odabran u prvom krugu glasovanja, a u konkurenciji su bili Patricija Car iz osnovne škole Podolice, Šimun Vidaković iz škole Đuro Ester, Taša i Zoja iz iste škole, vodiči, volonteri, odnosno grupa učenika iz 7. i 8. razreda osnovne škole Đuro Ester, učenici 4. B razreda i učenici 7. D razreda osnovne škole Braća Radić. Svečana dodjela nagrada pod pokroviteljstvom koprivničkog gradonačelnika Mišela Jakšića bit će održana u srijedu 15. svibnja u 17 sati u osnovnoj školi Podolice. Glazbena subota, već dobro poznati prihvaćen program kojim turistička zajednica grada Varaždina oživljava starogradsku jezgru, vraća se ove subote 11. svibnja još atraktivniji.
U prvom hrvatskom UNESCO-ovom gradu glazbe, subotama u prijepodnevnim satima, sve do 30. rujna, Varaždince i njihove goste gotovo na svakom koraku pratit će opuštajući zvuci i melodije. Dok šećete varaždinskim ulicama i trgovima ili ispijate kavu na zato omiljenim lokacijama, moći ćete uživati u glazbi s balkona Županijske palače od 10 sati 30 minuta i palače Sermaž od 11 sati, a poseban doživljaj na Korzu stvorit će glazba iz glazbene kamperice od 10 sati i od 19 sati 30 minuta. Poznata dijela klasične glazbe i popularne glazbene teme iz filmova, koje možda na prvu ne povezujete sa sakralnim prostorom, u izvedbi Višeslava Jaklina na grandioznim orguljama ozvanjat će akustičnom Varaždinskom katedralom subotama od 18. svibnja od 11 sati 30 minuta. Uz sve to, na Trgu tradicijskih obrta subotama od 10 sati bit će organizirani gostujući programi i radionice tradicijske kulture. U subotu 11. svibnja na rasporedu je radionica izrade tradicijskih igračaka od krpice do lutkice u organizaciji Centra tradicijske kulture, čiji će se članovi pobrinuti za glazbeno-scenski program te prezentacije licitarstva koju će realizirati licitarstvo Slavica. Proljetna biciklijada stazama općine Nedelišće i ovog je puta bila uspješna. Okupilo se oko 350 zaljubljenika u prirodu i bicikliranje, a ove godine prijave su bile moguće i putem e-prijavnice. I ove godine u organizaciji turističke zajednice općine Nedelišće održana je proljetna biciklijada. Manifestacija je to koja već tradicionalno svake godine okuplja sportaše, ali u najvećem broju rekreativce, nerijetko cijele obitelji. Ove godine okupljanje i start bio je kod lovačkog doma. Mi imamo nekakvu takvu tradiciju da krećemo jedan put od lovačkog doma, a drugi put od naše sportske dvorane Aton. Tako da evo, kupilo se jako puno biciklista, imali smo ove godine i online prijavnicu, tako da evo nisu svi morali čekati ovdje u redu na prijavu, nego mogli su se elektronički prijaviti i onda samo tu preuzeti svoje bonove. Standardno imamo dvije rute, onu kraću i dužu. Svi zajedno krećemo dakle prema prvo Dunjkovcu, pa onda Slakovcu, tamo nas čeka udruga žena Slakovec koja nam je pripremila klipiće, sokove i ostalo. I onda nastavljamo dalje putem Macinca i dolazimo do Gornjeg Hrašćana gdje je drugi punkt gdje se opet dijeli piće i jagode koje smo dobili od Agro Međimurja. I u nastavku idemo kroz Pušćine, dakle ovdje natrag do lovačkog doma gdje su lovci za sve okupljene skuhali njihov poznati grah, tako da evo onda ćemo se malo i svi skupa podružiti. Kraća staza iznosila je 20 km, a ona duža 36. Mislim da su to ovak rute koje nisu preduge, koje mogu svi odvoziti. Znači to je jedna zapravo obiteljska biciklijada gdje roditelji mogu doći s djecom i odvoziti ovih 20 km. Staza nije prezahtjevna, znači ima i asfaltiranog dijela, ima i makadama, ali to su ovi putevi koji su dosta dobro uređeni, koje općina održava i onda neće biti problema vezano uz samu zahtjevnost staze. A ova duža zapravo razlika je što se ide dalje prema Gornjem Kuršancu i onda uz nasip, pa se onda ovom duljom stazom kroz poleve vraćamo zapravo tu do lovačkog doma, ali evo niti ta nije preduga, s obzirom da BIMEP je 5 puta duži, ovo je zapravo jedna obiteljska biciklijada, jedno obiteljsko druženje gdje se priključuje nam i sve naše udruge i svi građani koji se žele malo rekreirati i u nedjelju se zabaviti, na kraju ne moraju niti kuhati, onda i tu imaju ručak i mislim da je svima lijepo. Je li ovo prvi puta da ste se prijavili za biciklijadu? Da. Otkud ste? Iz Čakovca. Zbog čega baš biciklijada u Nedelišću? Pa ja sam rodom iz Pušćina, tu je blizu, a tako, dugo godina se već spremamo, ali nikak da se spremimo i evo sad smo se odlučili, zagrijali smo se od Čakovca, do Sim smo došli s biciklima, tako da smo se već zagrijali i spremni smo za polazak. A vi ste, onda imate biciklistički maraton? Pa tak nekak, da. Što očekujete od utrke? Pa, ne, ništa. Pa, druženje, lijepo je vrijeme, tu dosta ljudi poznamo i tak malo na zraku, to je to. Vidim da ste obiteljski, tu jeste spremni, sve pripremljeno. Boje. A jesi ti spremna za vožnju? Da. Jel se veseliš? Da. Je li ovo prva biciklijada vaš ili već tradicionalno? Pa u Nedelišću prva, ali ne ovako, općenito prva. Otkud ste? Iz Nedelišća oba dva. Što očekujete danas? Kako će sve proći? Jeste spremni? Pa, valjda bude dobro prošlo, mislim. Ne bi biti preteško, nisu tako duge staze.
Za koju ste se, za dužu rutu ili kraću prijavili? Pa ja sam za kraću. Pa i Vale isto za kraću. Yeah. Bicikl je ispravan, spreman? Pa koliko je spreman, tako budemo daleko išli. Cijela oprema je tu, spremni? Spremni. Za koju rutu ste se prijavili, dužu ili kraću? Dužu. Ipak smo mladi. Kaj očekujete? Kaj očekujem? Pa da odvozim. Je li ovo prvi puta? Nije. Inače se bavite biciklizmom? Pa bavim, rekreativno. Uvijek nam je ta proljetna biciklijada jača, dakle vjerojatno ljudi nakon zime su već željni bicikliranja i onda dođu u većem broju, ali evo pripremili smo i dosta porcija graha, tako da za sve će biti jela i pića. Biće više od 350 biciklista, sad smo već prošli 300, a evo ljudi još stoje u redu, tako da bit će nas sigurno više od 350. Kako bi olakšali i ubrzali prijavu svih biciklista, od ove godine turistička zajednica općine Nedelišće uvela je e-prijavnice za sve sudionike. A osim lokalnog stanovništva, na biciklijadu u Nedelišću dolaze i građani iz okolnih mjesta, ali i susjedi Slovenci. Mi smo imali prijavljeno nekih 150 biciklista putem online prijavnice, a ostalih 200 su se direktno ovdje prijavljivali. I zapravo u tih 150 samo 20-30 je s područja naše općine, svi ostali su vanjski, znači iz okolnih mjesta ili, kako kažete, iz drugih županija ili drugih država. Sunčan dan i ugodne proljetne temperature osigurale su sudionicima biciklijade savršene uvjete za boravak u prirodi na dva kotača, ali i nastavak druženja nakon odvožene rute uz glazbu i ukusnu hranu. Stigli smo do kraja VTV dnevnika. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.